Ono što smo danas iskomunicirali, odnosno i dogovorili, je da planiramo otvaranje terasa, kafića, znači ugostiteljskih objekata 1. ožujka, na način da sljedeći tjedan ćemo još procijeniti stanje na području Istarske županije, epidemiološko stanje, za koje sada ocjenjujemo da je povoljno, i nakon toga ćemo donesti definitivnu odluku. Ali plan je da se 1. ožujka otvore terase kafića i nastavljamo razgovore sa obrtničkom komorom i cehom ugostitelja na način za otpuštanje drugih mjera koje bi se trebale događati tijekom ožujka. Ne želimo još prejudicirati koje, kada, na koji način. Što se tiče tih mjera, s obzirom da, kao što ste svjedoci, da je Nacionalni stožer zaključio da nije uopće upitno da li će ovlasti imati županijski stožer, i samo je pitanje tajminga, to intenzivno komuniciramo s Nacionalnim stožerom, tako da tu mjeru možemo i 1. ožujka provesti, ako će biti definitivna odluka sljedeći tjedan. Evo, to je to. Znali se po kojim uvjetima, ne znam, veličina terasa, broj ljudi... To je te detalje, epidemiološke i tako dalje, će se dogovarati sljedeći tjedan, ali detalji će biti komunicirani i dogovoreni na vrijeme. Da se vodi računa o epidemiološkim mjerama, i to je to u biti. Mnogo opuštanja mjera, ne želimo da dođe do akumulacije opuštanja mjera nagloga. Zato smo i sve ove odluke donosili sa, bih rekao, u Istarskoj županiji sa zadrškom. Vi znate da jučer su djeca išla u školu viši razredi. U ponedjeljak, ako je sve kako treba, sutra ćemo to iskomunicirati, idu srednje škole, i nakon toga dogovaramo terase i komuniciramo vezano za sport, koliko će biti to moguće. Ali to je determinirano sa ukupnim opuštanjem mjera u sportu za sada. Za sada teretane su počele jučer, fitnessi, sportski centri prije toga, prema tome vidit ćemo učinak tih mjera, jer nemojmo zaboraviti da okruženje nije dobro i mi nismo izolirani otok, prema tome nemamo iluzija da smo sigurni više. Pratit ćemo situaciju, zato smo vrlo, vrlo oprezni, sa ciljem da što kasnije, pogotovo ugostiteljstvo i taj sektor, a tu imamo potpuno razumijevanje, uđemo što kasnije, što spremnije prema ljetnoj turističkoj sezoni ili turističkoj sezoni koja će u biti početi sa Uskrsom. Što nam govore brojke, dakle koliko nam fali, koliko nam je dosta do te zelene zone? Mi smo, gledajte, zelena zona, mi smo vrlo blizu. Vidit ćemo. Mi trenutno po našim brojkama imamo incidenciju na 100.000 29 zaraženih. Razlikujemo se minimalno u odnosu na nacionalnu razinu, zato što se u te brojke pripišu ljudi koji imaju boravište na području Istarske županije, a nisu tu, ali se pribroje nama. Mislim da je to 31 ili 32. Prema tome, vi znate da je granica 25, ali nemamo iluzija da ćemo jednostavno doći do tog broja, jer virus je u džiru. Prema tome, vidite šta se događa, vidjet ćemo, pratimo pomno situaciju, ali ovo stanje, kad bi ga uspjeli održati, je povoljno stanje.